Često govorimo o unapređenjima, novitetima u nautičkoj industriji, pa evo jedan od onih koji je u neposrednom vremenu iza nas prikazao dosta noviteta je Suzuki u liniji vanbrodskih motora. Što je novo Suzuki ponudio nautičkom tržištu? Kod Suzukija, ne znam da li da počinjemo od manjih motora ili od većih, pa počet ću od 300. 300 konja imamo novi model, lane burn, znači smanjenu potrošnju kompjuterom kontrolirano kroz cijelo područje rada, ali novitet je to da više nema lijevokretnih i desnokretnih, nego jednim prekretom na servisu kad se ugrađuje imamo motor može biti i lijevokretni i desnokretni. A sada da se spustim malo niže, mi imamo 2,5 konja, to vjerojatno svi znaju, četvrtakni, 13 kg, to je najlakši motor na svijetu danas, četvrtakni ove veličine. 5 i 6 o njima da ne govorim, ima ih preko 3000 u Hrvatskoj koji su uglavnom svi zadovoljni, uvijek neko kaže da mu nešto treba pomoći, mi smo tu i spremni smo uvijek 24 sata na dan, tako reći, pomoći. Novost je svakako 15 i 20 konja, lane burn, četvrtakni, electronic ignition, znači da ima kompjutersku kontrolu. To su jedini motori na svijetu te snage koji su lane burn i EFI. Praktički mi danas, gorivo je sve skuplje i skuplje, na štednju goriva se puno polaže, pa je novitet osim 15 i 20 da imamo lane burn od 15 do 90 konja. Dalje, najnovije je lean burn, sad ću se ispraviti, 100, 115 i 140. Znači to još uvijek nije došao u Hrvatsku nijedan, ali za mjesec ili dva bit će lean burn od 15 do 140 konja, znači još praktički skoro cijelo područje smo pokriveni sa time. Ne.